Dan svima na tiskovnoj konferenciji Fokusa. Dakle, uz mene je ovdje i predsjednik Fokusa, gospodin Davor Nađi, a osvrnut ćemo se na ono što je tema u medijima, tema koju vlada često naglašava, a to je povlačenje sredstava Europske unije. Kad govorimo o povlačenju sredstava Europske unije, ne treba zaboraviti da mi nismo još iskoristili niti sredstva iz finskog plana koji ide do 2020. godine. Dapače, gotovo 4 milijarde eura je neiskorišteno. Do 31.12. ove godine, ako to ne bude potrošeno, neće biti niti moguće ta sredstva ostaviti u državnom proračunu. Moram naglasiti da, kad govorimo o tome, lokalna samouprava, dakle, općine, gradovi i županije su bitno učinkovitije nego država. Država u trenutku još nije rešila, primjerice, niti gradnju pruge, najskupljeg objekta HŽ infrastrukture, koje je započeo 2016. godine u 2023. Pitanje je da li će tih gotovo 150 milijuna eura biti povučeno, obzirom da je tek 50% isplaćeno u tijeku godine. Vlada otvara i ministarstva nove radove usred sezone na cestama kako bi iskoristili ta sredstva. Tih 30% sredstava sasvim sigurno bitno je za sve nas. Međutim, lokalna samouprava, ja ću govoriti sa mog aspekta, kao bivši župan, uspjela iskoristiti to već davno. To pokazuje da gradovi, općine, županije mogu i jesu puno brži od države, da im je bitna svaki euro iz državnog proračuna, ali iz proračuna Europske unije, i da smo mi, primjerice u Gradskoj županiji, uspjeli napraviti ono što je ključno, a to je kroz povlačenje sredstava povećati standard naših građana. 50 škola, drugo mjesto po ulaganju u školstvo u Hrvatskoj od svih županija, to pokazuje. Ulaganje u centre izvrsnosti, ulaganje u našu opću bolnicu Bilovar i mnogi socijalni projekti su već davno završeni. To je ono što bi očekivali i od države, a ne da kao i uvijek čekamo zadnji tren da se ti sredstva povuku ili u ovom slučaju tek ogovore. Evo, ja bih zamolio da gospodina Davora Nađija da predloži se ovdje. Hvala, dobar dan svima. Evo, kao što je zastupnik Bajs rekao, država, iako je još samo pola godine ostalo za povlačiti sredstva iz financijskog razdoblja od 2014. do 2020. Podsjetimo, to je također polovica tog financijskog razdoblja je bio mandat premijera Plenkovića. Dakle, još uvijek gotovo 4 milijarde eura nije povučeno. Stoga pozivamo vladu da izvijesti javnost koliko od tog novca će biti povučeno do kraja godine. Jer podsjetimo, 4 milijarde eura je gotovo 7-8% BDP-a. To dakle nije beznačajan novac za hrvatsko gospodarstvo. Također, ako pogledamo kako je bila razdioba planiranog tog novca, najviše je bilo planirano za državne projekte, nešto manje za lokalnu samoupravu, a daleko najmanje za poduzetništvo. Iskoristivost je zapravo išla u obrnutom smjeru. Dakle, privatni sektor i lokalna samouprava je novac iskoristila, međutim država je ta koja zapravo svoja sredstva nije iskoristila. Podsjetimo, jedini stvarno veliki infrastrukturni projekt koji je većim dijelom isfinanciran kroz ta sredstva je zapravo Pelješki most, dok ovih 4 milijarde eura je još otprilike za 13 Peljeških mostova koliko još uvijek stoji neutrošeno. Također, kada govorimo o statistikama vezanima za povlačenje sredstava iz EU fondova, nije bitno samo statistički koliko se nešto iskoristi, nego i kvalitativno. Koja je korist za gospodarstvo od onoga što je napravljeno. Tako da očekujemo od strane vlade analize i u tom smislu, dakle, da vidimo na koji način su sva ta sredstva koja jesu povučena stvarno iskorištena i koliki je točno benefit za našu ekonomiju. Dakle, to je također novac poreznih obveznika Europske unije i mi moramo taj novac također znati cijeniti i moramo ga iskoristiti na najkvalitetniji mogući način. Hvala. Evo, ako ima kakvih pitanja.